Gospodin s vama. Čitanje Svetog Evanđelja po Marku. U ono vrijeme Isus dođe u svoj zavičaj, a doprate ga učenici. I kada dođe subota, poče učiti u sinagogi. I mnogi što su ga slušali, preneraženi govorahu: odakle to ovome? Kakva mili mu je mudrost dana i kakva se to silna djela događaju po njegovim rukama. Nije li ovo drvodjela, sin Marijin i brat Jakov, Josipov, Judin i Šimunov? I nisu li mu sestre ovdje među nama? I sablažnjavahu se o njega. A Isus im govoraše: nije prorok bez časti doli u svom zavičaju i među rodbinom i u svom domu. I ne mogaše ondje učiniti nijedno čudo, osim što ozdravi nekoliko nemoćnika stavivši ruke na njih. I čudio se njihovoj nevjeri. Riječ Gospodnja. Draga braćo i sestre, vjerujem da je svatko od nas barem nekad sudjelovao u nekom hodočašću. Zajedno sa mnoštvom drugih hodočasnika iz iste grupe ili različitih drugih smjerova. Vjerujem da su mnogi od nas, sudjelujući u tako masovnim okupljanjima, pomislili kako bi to bilo lijepo da se događa i kod nas. Često mi svećenici znamo čuti određene prijedloge, zamolbe, da se neka događanja koja se događaju negdje drugo prenesu ili događaju i u našim župnim zajednicama. Vjerujem da mnogi koji tako traže dobro misle, dobro žele. Ali zašto se takve stvari takog lijepog ozračja i karaktera ne događaju redovito u našim sredinama? Možemo li pomisliti? Kada se okupljamo na nekom velikom mjestu, onda postoje barem dva razloga zbog čega mnogi dolaze na to mjesto. A to je znatiželja ili vjera. Znatiželja vidjeti što smo čuli i vjera. Ja vjerujem da će se na tako lijepom mjestu, tako lijepoj prigodi dogoditi nešto lijepo. Zašto se u župnim zajednicama te iste stvari ne ponavljaju? Iz razloga što znatiželja nestaje i umjesto znatiželje ide već određeno pretpostavka ili određena prethodna misao. Vjera u takvim pretpostavkama pomalo gubi smisao. Mi na hodočašćima u velikom mnoštvu znamo premali broj ljudi. I kada znamo premali broj ljudi, onda premalo znamo njihovu povijest. I onda nam ostane znatiželja, ostane oduševljenje. Ali kada se okupljamo tamo gdje jesmo, e tada znamo puno toga. I što je istina, i što nije istina. Kaže se, priča se. Često kada upoznajemo nekog dječaka, djevojčicu, mladića i djevojku, ili nekoga ko nam je na određen način stranac u poznatoj sredini, onda ćemo pitati: čiji si ti? Iz čije si ti kuće? I ako nam slučajno podatak bude poznat iz koje kuće, a onda znamo
ko je dit, ko je baba, ko je stric, ko je strina, ko je rođak, događaj ovaj, događan onaj, niz stvari se o toj kući zna ili pretpostavlja. Osobu mi više nemamo potrebe upoznavati, jer mi znamo od stoljeća sedmog povijest čitavog tog dijela. Svatko od nas isto tako zna povijest naše obitelji, svoje obitelji. I u toj svojoj obitelji ćemo naći niz prekrasnih primjera, ali ćemo naći niz i primjera koji nas opterećuju, koji nas postiđuju, zbog kojih nam je neugodno. Zbog toga se između ostalog jako poprimila navika mnogih čistiti korijene svoje obitelji. Ali možemo mi, ne znam koliko u tom slučaju, izmoliti molitava i platiti misa i sve. Možda će nam Bog čak u tom dijelu i pomoći. Ali od onih koji znaju, nećemo se odmaknuti. Uvijek će se znati da je onaj nekoć davno ukrao one šipke ili ne znam što drugo. On je to napravio, on je to napravio. I onda se u žarištu male zajednice stvaraju unaprijed postavljene podjele. U takvim ozračima vjera nema što činiti. Često mi kroz misao prođu pitanja. I pitam se i sada, brate i sestro, evo, danas nas koliko je namisli? Amo malo pogledajte oko sebe. Ko je sve namisli? Pogledajmo. Skrenimo pogled. Hoćemo li u pogledu pronaći niz ljudi koji su nam dragi? Bravo, onda ćemo pomisliti, joj, kako bi bilo lijepo da sjedi pored mene. Ali isto tako, u istoj crkvi sjedi netko koga ne podnosi. Koga bi najrađe preselio na drugi planet, jer mi smeta. I u takvom podijeljenom ozračju ni znati želja nema što raditi, jer već znamo, a još manje vjera. U takvom ozračju, brate i sestro, je i Isus živio. Po ovom evanđelskom odlomku mi bi se mogli poprilično zabrnuti kakav je to mangup Isus bio u svom djetinjstvu. Kakve je on to gluposti radio u svom djetinjstvu? Jer kada je sa 30 godina krenuo javno djelovati, prvo je otišao kod Ivana Krstitelja, tamo se krstio. Kao i svi mnogi toga vremena, učinio je s tom gestom potporu Ivanu i onda je krenuo propovijedati. Mnogi su ga slušali, divili su se njegovim riječima. Mnogi koji su bili u potrebi došli su pred Isusa, dobili su milosti, ozdravljenja. Izgonio je zloduhe. Glas o njemu je pukao. Mnogi ga veličaju, mnogi ga traže, ali on dolazi u svoj Nazaret i šta oni kažu? Šta mi ova ima govoriti? Šta je on to sebi umislio? On... Znamo majku, znamo rođaka, znamo rodicu, znamo susjeda. I onda se spominje i ono što je i ono što nije. U takvom ozračju, takva rečenica stvara kaos. I ne samo onaj koji govori, pokazuje svoju nevjeru, nego i onaj koji sluša i to prihvaća, stvara se i mijenje u kojem Isus je nemoćan. I ovo evanđelje još dobro. Postoji nastavak evanđelja u kojem su čak Isusa htjeli strmo glaviti sa brda. I ništa nije čudno da su ga samo 3 godine poslije razapeli. Ali ovdje se ne radi kako bi neko vrlo brže bolje rekao, a takvi su Židovi. Ne, ovdje se ne radi o Židovima, brate i sestre. Mi imamo veliku sreću što Isus nije bio Hrvat. Jer onda bi pisalo da su ga Hrvati razapeli. Kao što tako često znamo razapeti nekoga ko nam nije drag. Zašto? Samo zbog toga ili govori ono što mi ne želimo čuti, ili gradi ono što mi ne želimo vidjeti,
Ili jednostavno mi nije simpatičan. I onda ću učiniti sve da skupim oko sebe jatake s kojim ću optužiti tu osobu. I onda se čovjek upita kako u takvom ozračju očekivati Božju milost. Evo imali smo nedavno izbore u našem gradu i u svim gradovima i općinama ove naše domovine. U predizbornoj kampanji, kad krenu vadit se noževi, kad se počnu proganjati, tada se govori što je i što nije, i što je istina i što je laž. Naglašava se nešto što je zbilja minorno, a istovremeno se zataškava nešto što poprilično zabrinjava. I onda se čovjek pita, može li nakon tako teških riječi koje se nekad izmijene, nije to samo predizborna kampanja, nego i niz drugih, može li se nakon tako teških riječi uspostaviti normalni dijalog? I znate gdje postoji jedino, što bi se reklo, jedna pravičnost, kad netko nešto zezne totalno, da ne rečemo originalno, sveto je mjesto, pa kaže, e tu si učinio, nikad više ti kod nas nećeš imati pozornost. To kažu jedino u nogometu. Kad netko povrijedi svetost nekog kluba, nema šanse da će on taj klub moći doći kao gledatelj, a kamoli kao igrač. Ali ne trebaju nama, brate i sestre, osvete, nego trebamo krenuti od početka. Vratimo se na početak, hodočašće, odlazak na neko sveto mjesto, odlazak gdje je masa svijeta, gdje masa svijeta moli, gdje masa svijeta dolazi u tom trenutku diviti se postojećem i učiti od toga. E vidite, upravo ono što možemo naučiti na hodočašću, kad bi primijenili u svoju obitelj, kad bi primijenili u svoje susjedstvo, kad bi primijenili u svoju župu, kad bi primijenili u svoj grad, onda bi mi imali svetište na svakom mjestu. A to je da prenesemo onaj mir i negledanje ko je ko. Jer smo pred Bogom svi jednaki. Taj mir prenijeti i biti nositelj mira u svoju obitelj, u svoju ulicu, u svoj grad, u svoju župu. Moramo biti svjesni da nemir prvenstveno počinje od nas sami, od mene, od tebe. Ne od nekog sa strane. Kamo sreće kada bi nemir bio samo od nekog sa strane. Onda stvari riješimo. Odlično. Ne valja taj, makni ga. Imamo mir. Znam jedan slučaj gdje je jedna osoba rekla, župnik ne valja nikako. Odlično. Makni ga. I ode župnik. Došao drugi. Prva tri mjeseca bio dobar. Ne valja ni ovaj. Makni ga. Dovedi trećega. Opet 3-4 mjeseca. Ne valja. Pa čekaj čas. Pa ne može 4-5 ljudi zaredom ne valjati, a ti uvijek u pravu. Aj malo pogledaj sebe. Vidite, upravo tu se tako često zna događati da kad bilo ko učini nešto što mu nije drago, bio to župnik, bio to bilo ko, onda ne valja. Isus nije došao na zemlju činiti da bi se ljudima svidio. Isus je na zemlju došao da bi ljude spasio. I spasit će se onaj koji Isusu povjeruje, koji Isusa posluša, koji Isusa slijedi, koji u ime Isusovo čini ono što bi Isus rekao, ono što bi Isus učinio, ono na kakav bi se način Isus postavio. Stoga, mi koji smo domaći, imamo jednu veliku zadaću u životu. Svojim duhovnim životom posvetiti ovo sveto mjesto. Svojom dobrotom blagosloviti svoju obitelj. Svojom pravednošću stvarati ozračje u kojem bi naša župa, naš grad, naš narod bio bolji. I zato nam nije potreban bilo kakav savršeni propovjednik,
Zato nam je potreban jedino Bog i Bog to čini. Sad je na nama. Šta napraviti?